Hvala, nisu si Marija. Evo, sa mnom sami poslušajte što Isus govori u knjizi Marije Valtorte nakon što je uskrsnuo i apostole okupio oko sebe. Pa da ja ne bi moralizirao i pametovo, slušajte. Ali uistinu također kaže vam, jednako će biti uništena zemlja kada grozota pustoši uđe u novo svećeništvo, vodeći ljude k otpadu da pregrle paklene nauke. Onda će doći sin Sotonin i narodi će stenjati u užasnom strahu i malo će ih ostati vjerni gospodinu. I onda će također u krčevima užasa doći svršetak nakon pobjede Božje i njegovih malobrojnih izabranika. Je srdžba Božja na sve proklete. Jao, tri put jao, ako za one malobrojne ne bude još svetaca, posljednjih paviljona Kristova hrama. Jao, tri put jao, ako ne bude pravi svećenika da hrabre posljednje kršćane kao što će ih biti za prve. Uistinu, posljednje progonstvo bit će užasno, jer neće biti progonstvo od ljudi, nego od sina Sotoninog i njegovih sljedbenika, svećenici. Morat će biti više no svećenici, oni od zadnjega sata. Tako će biti okrutno progonstvo antikristovih horda. Slični čovjeku obučenom u lan koji je tako svet da stoji uz bok gospodinov u Ezeklijevom viđenju. Morat će neumorno bilježiti sa svojim savršenstvom tau na duše malobrojnih vjernika da pakleni plamen ne izbriše taj znak tau, znak križa. Svećenici, anđeli, anđeli koji mašu kadionikom punim kada svojih kreposti da pročišćuju zrak od Sotonina otrovnog zadaha. Anđeli, više nego anđeli, drugi Kristi, drugi ja, da bi vjernici posljednjeg vremena mogli ustrajati do kraja. To će morati biti, ali buduće dobro i zlo ima, ali buduće dobro i zlo ima korijenje u sadašnjosti. Lavine počinju s pahuljicom snijega, nedostojan, nečist, krivovjeran, nevjeran, bezvjeran, mlak ili studen, ugašen, blutav. Puten svećeni čini 10 puta veće zlo nego vjernik koji je krivac tih istih grijeha. Vi znate gdje svršava popuštanje u svećeništvu, prihvaćanje nečistih nauka, sebičnost, pohlepa, pohota u svećeništvu, u bogoubojstvu. U budućim vjekovima neće više moći biti ubijen sin Božji, ali vjera u Boga, ali ideja Boga, da. Zato će biti izvršeno bogoubojstvo još nepopravljivije, jer će biti bez uskrsnuća. O, moće se izvršiti, da, ja vidim. Moći će se izvršiti po mnogim judama iz Keriota budućih stoljeća. Užas, izdajice Juda iz Keriota. Moja crkva s temelja poljuljana od istih svojih slugu, a ja je podupirem uz pomoć duša, žrtava. A oni svećenici koji će imati jedino odjeću, ali ne dušu svećenika, koji pomažu ključanje valova što i burka paklena zmija proti tvoje lađe o Petre. Na noge, ustani, prenesi ovu naredbu svojim nasljednicima. Ruku na kormilo, bič nad brodolomce, koji su htjeli biti brodolomci i nastoje potopiti Božju lađu. Udari, ali spasavaj i idi naprijed. Budi strog, jer je pravedna kazna nad pljačkašima. Brani poklad, blago vjere. Visoko drži svjetlo poput svjetionika nad uzburkanim valovima, da oni koji idu za tvojom mlađom vide i ne propadnu.
pastiru i mornaru za užasna vremena. Sakupljaj, vodi, diži moje evanđelje, jer u njemu je spas, ne u drugom znanju. Doći će vremena u kojima će, kao što se dogodilo nama u Izraelu i još i dublje, svećenstvo misliti da je izabrani rod toga što zna ono što je suvišno, a više ne pozna onoga što je neophodno, ili pozna to u mrtvom obliku s kojim sada svećenici poznaju zakon. Njegovu vanjštinu, pretjerano otežanu resama, ali ne njegov duh. Doći će vremena u kojima će sve knjige zamijeniti knjigu. Dakle, njihove knjige i poslanice zamijenit će evanđelje. I ona će se upotrebljavati kao kad netko svakako mora upotrebljavati neki predmet, pa njim rukuje mehanički, kao što teža kore, sije, sabire ljetinu, ne razmišljajući o čudesnoj providnosti, o tom umnožavanju sjemena što se svake godine obnavlja. Sjemena koje je bačeno u preoranu zemlju postane stabljika, klas, zatim brašno, a potom kruh po očinskoj Božjoj ljubavi. Nemojte zaboraviti, ovo Isus govori. Tko stavljajući komad kruha u usta diže duh konomu koji je stvorio prvo sjeme i stoljećima daje da ponovno niče i raste, određuje količinu kiše i topline da se rastvori i podigne i dozrije, a da ne istrune i izgori. Tako će doći vrijeme kad će se evanđelje tumačiti znanstveno dobro, duhovno slabo. Znanstveno dobro, a duhovno slabo tumačit će se evanđelje. A što je znanje ako manjka mudrost? Slama je. Slama koja napuhuje, a ne hrani. A uistinu kaže vam, doće vrijeme u kome će odviše svećenika biti sličnih napuhanim stogovima slame. Oholim stogovima slame koji će se isprsavati u svom ponosu, što su tako napuhani, kao da su si sami dali sve ono klanja prave hrane koja je duh evanđelja, imati svu tu slamu, cijelu gomilu, gomilu. To znači, mislit će da su oni sve te vjernike, koji su evo sada vjernici, otkupili, da je to njihovo. Ali može li biti dovoljna slama? Nije dovoljna niti za trbuh teglače životinje. Pa ako njezin gospodar ne krijepi životinju ječmom i svježom travom, životinja hranjena samo slamom, slabi pa i ugiba. E to su ovi velikosvećenički glasnogovornici što ih brane na svakom koraku. A ipak vam kaže da će doći vrijeme u kome se svećenici, zaboraviši da sam ja s malo klasova poučio duše u istini, a zaboraviši i to što je njihova gospodina stajao taj pravi kruh duha, sav izvađen samo iz božanske mudrosti, izrečen od božanske riječi, dostojan što se tiče forme nauka, neumoran u svom ponavljanju da se ne bi izgubile izrečene istine, skroman što se tiče forme, bez lažnih ukrasa ljudskih znanosti, bez povijesnih i zemljopisnih upotpunjavanja. Neće brinuti za njegovu dušu, nego za haljinu da je bace nanj kako bi pokazali masama koliko toga znaju, a duh evanđelja će se izgubiti u njima pod lavinama ljudske znanosti. A ako ga ne posjeduju, kako ga onda mogu prenositi? Dakle, ako ne znaju evanđelje i duh Isov, kako oni mogu o tom pričati? Mogu pričati jer deo povijesti, o znanosti, onome o čemu i pričaju, o politici, ali Isusa ne mogu ako ga nemaju u sebi. I dalje Isus nastavlja. Što će dati vjernicima ti napuhani stogovi slame? Slamu.
Kakvu hranu će od toga imati duše vjernika? Toliko da provode kukavan život koji vene. Koji će plodovi sazreti od toga poučavanja i toga nesavršenog poznavanja evanđelja? Hlađenje srdaca, stupanje krivovjernih nauka, nauka i ideja još više nego krivovjernih na mjesto jedinoga pravoga nauka, pripravljanje terena za zvijer, za njezino kratkotrajno kraljevstvo leda, tame i užasa. Uistinu kaže vam, kao što otac i stvoritelj množi zvijezde, da ne opusti nebo zbog onih koje propadnu kad svrši njihov život, jednako tako ću ja morati evangelizirati 100 i 1000 puta učenike što ću ih razašiljati među ljude i kroz stoljeća. I također uistinu kaže vam, njihova će sudbina biti slična mojoj. Sinagoga i okolice će ih progoniti kao što su mene progonili. Ali i ja i oni imamo svoju nagradu, nagradu da vršimo volju Božju i da mu služimo do smrti na križu, da njegova slava sja i da poznavanje njega ne propadne. Eto, jedan isječak da lakše razumite ovo vrijeme u kojem živimo i o kojem je Isus govorio. Ovo nije neka knjiga nekih sekta, nego ovo je knjiga koja je cijenjena među svim svećenicima i vjernicima Katoličke crkve. Dakle, to je Marija Valtorte i njezin spjev o Bogočovjeku, gdje u detalje Isus opisuje po njoj sve ono što se događalo. Što vam reći? Uz Krista i s Kristom. Što dalje od onih koji propovijedaju povijest, zemljopis, etike nekakve, nekakva svoja znanstvena otkrića? Držite se Evanđelja, držite se riječi Isusove. Ja ću vas sad blagosloviti, ovo je prijenos uživo, pa kad se prenosi uživo, ono što je desno izgleda lijevo, što je lijevo izgleda desno. Zato će vama možda izgledati da vas krstim lijevom, ali ja to činim desnicom. I neka vas svojom desnicom blagoslovi, čuva sve mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. I slava našem Bogu svesilnom u vjekove, neka mu je slava i po nama, djeci njegovoj. Nek se slava i danas njegova svijetom širi. Slava mu u vjekove.